Evo dakle, drage moje dame i poštovane gospodo, u kojoj se mjeri situacija u Sračnicu otela kontroli, govori dokaz da nam je župan Štromar stavio brkove. Sad, kad smo već na terenu karnevala i pokladnih manifestacija raznih, pričat ćemo u nastavku još jednom maskenbalu, ovoga puta sa hvale vrijednim razlogom, s obzirom kako će se skupljati potrebita financijska sredstva, među ostalim i za zakladu Marko Brkić. Sad, nekoliko riječi o tome kada, gdje, kako i na koji način vi možete pomoći. U nastavku ovdje sa nama 3 gošće. Ovdje su dakle gospođa Andreja Veljača, ravnateljica zaklade Marko Brkić, potom Anja Maltarski, koja je stipendistica prije spomenute zaklade, i glavni dežurni krivac, doktorica Sanja Petak-Modrić, New Century Lions Club, koji će i organizirati ovaj sam maskebal. Moje dame, lijep pozdrav i dobro nam došle. Hvala na pozivu. Dakle, za početak, gospođo Veljača, možda nekoliko riječi o samoj zakladi. Koliko dugo, s kojim ciljem? Pa evo, zakladu je 2000. godine osnovao Hrvatski savez slijepih i od tad kontinuirano djeluje s ciljem svekolike pomoći slijepim učenicima i studentima u njihovom obrazovanju, jer imamo svoje geslo da je obrazovanje svakome potrebno, a slijepima dvostruko, zato što je dijapazon zanimanja kojima se mogu baviti vrlo sužen i postoji niz ograničenja i prepreka u redovnom sustavu koje su nedostupne slijepim našim učenicima i studentima i kojim se moraju prilagoditi, a osim toga troškovi života i njihovo školovanja su uvelike veći. Reći ćemo samo da za primjer prilagodba jednog laptopa sa čitačima ekrana i govornim jedinicama košta peterostruko nego jedan običan laptop. Što definitivno nije jeftino. Apsolutno, u zezanci znamo reći biti slijep je prilično skupo. Da. Da, evo, samo ću još reći da je zaklada znači od 2000. do danas podijelila više od 250 godišnjih stipendija i nadamo se da će naš rad i ovo sve što pokušavamo pomoći našim mladima biti prepoznato, jer u ova teška vremena bez dodatnih akcija i aktivizma ljudi dobrih oko nas ne bi opstali. Na koje sve načine zapravo uspijete doći do toliko potrebnih financijskih sredstava? Pa evo, znači dio sredstava nameće se od uloženog osnovnog kapitala, a to je po nazivu vidite, znači osnivač je Savez slijepih plus inicijativa gospodina Marka Brkića, slijepog našeg iseljenika koji je iselio u Norvešku i tamo stekao prilično bogatstvo. Dio tog bogatstva htio je uložiti u zakladu za pomoć u obrazovanju slijepih studenata, zato što mu je njegovo razmišljanje je bilo uvijek usmjereno na to da mu je zapravo najveća prepreka u životu bila to što se nije obrazovao, nije imao visoko obrazovanje i to mu je uvijek bio dodatan problem uz oštećenje vida koje je imao. Tako da, evo, osim toga, vrijedni smo, stalno radimo neke evente, događanja sa Lions klubovima iz cijele Hrvatske, zato što naši studenti su s područja cijele Hrvatske i zapravo mislimo da ta lokalna podrška za studenta koji živi na području iz kojeg recimo dolazi pojedini klub da je hvale vrijedna, a osim toga imamo takozvane pridružene članove, to su naši, ajmo reći, stalni suradnici iz Tiflo kvarta koji plaćaju godišnje članarine za zapravo članstvo u zakladi i na taj način potpomažu rad, a kažem, prigodno šaljemo i određene dopise tvrtkama, poticaj uz neki letkić o našem radu i tako eto. Na različite načine, ali ovakva recimo angažman drugih, uz što uvijek želimo i nastojimo ubaciti, odnosno uključiti u tu priču i naše studente, da znaju ljudi za koga se skuplja, za što je potrebno i na koji način će to zaista pomoći. I ovoga puta pomažemo mladoj Anji Maltarski, kako i zašto? Mislim da je najbolje da Anja kaže. Anja, slušamo priču. Pa evo, ja sam studentica sociologije i pedagogije na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i ova stipendija mi jako puno pomaže, zato jer, kao što je i gospođa Andreja rekla, ja sam slabovidna osoba pa mi treba i povećati i skripte i literaturu, tako da i tu je dodatni trošak, a i uvijek treba.
Uvijek treba financijske malo Uvijek treba, potpore u da, svakom da. slučaju. Kako si zapravo stupila u kontakt sa gospođom Andrejom, sa zakladom? Pa ja sam član udruge slijepih već dosta dugo godina tu u Varaždinu, u Varaždinskoj županiji, pa sam onda preko njih zapravo stupila u kontakt i sa zakladom Marko Brkić. Samo ću nadodati možda čisto da i ljudi znaju, a Dobro. da i naši studenti možda budući znaju da znači svake godine u jesen raspisujemo natječaj koji propisuje određene kriterije koji se moraju zadovoljiti, a koji zapravo potiču naše studente da budu dobri studenti. Znači oni koji redovno upisuju sljedeću akademsku godinu mogu zadovoljiti kriterije uz naravno državljanstvo Republike Hrvatske i članstvo u udruzi slijepih. Tako da potičemo vrijedno, znači bitan je socijalni status studenta, ali i njegovo zalaganje i njegovo nastojanje da bude dobar student, tako da i to nagrađujemo. I sad moramo doći do doktorice Modrić. Naravno, New Century Lions Club opet uzeo stvari u svoje ruke po pitanju organizacije, čega, kada, gdje, kako i na koji način mi možemo pomoći. Tako je, dakle, ja ću samo reći da zapravo naš klub odnosno prikuplja sredstva za stipendiranje Anje od njenog samog početka studiranja, jel od prve godine, i stvarno moramo ju pohvaliti, vrijedna je, marljiva i doista ta sredstva idu na pravu adresu. Tako naravno smo se i ove godine odazvali pozivu zaklade da sudjelujemo u prikupljanju tih sredstava organizacijom našeg jubilarnog 10. humanitarnog maskembala. On se već unatrag par godina održava u Medinoj Škrinji, tako će biti i ove godine. To je sada u subotu, 25. veljače, sa početkom u 20 sati. Moram napomenuti da nas isto već godinama prati band, humanitarni band, Krigl Boysi, koji zapravo se odriču novčane naknade za njihovu svirku, također ide u korist ovaj puta Anje. I također moram se kao suorganizatorima zahvaliti i Hrvatskom društvu skladatelja, popularnom zamku, jel? Ili možda malo manje popularnom, ali ili malo manje, također, ali evo, zahvaljujemo se jer se i oni također u humanitarne svrhe odriču svoje naknade za izvođenje glazbenih dijela javno, tako da evo sva sredstva koje će se prikupiti kupnjom ulaznice su 70 kuna. Biće izbor najboljih maski, svakoga dakle najbolje maske čekaju vrijedne nagrade, a na samom maskembalu bit će i tombole koje će se prodavati u vrijednosti od 20 kuna. Naravno, vrijednost tombola je znatno veća nego što će biti sama njena cijena, da tako velim, i sve to ide u svrhu zapravo prikupljanja sredstava za stipendiranje Anje i za pomoć njezinom daljem studiranju. No ne mora nužno biti da mogu pomoći samo taj dan. Oni to mogu činiti već sada ili nakon. Tako je. Dakle, svi su pozvani i da dođu se pozabaviti, razveseliti, bit će veselo kao što je i svake godine. Ali naravno sredstva se mogu donirati i na naš žiro račun našeg kluba sa naznakom za humanitarni maskembal. U principu i pojedinci obrtnici mogu donirati tako da daju svoje poklon bonove, koji će se iskoristiti ili u svrhu tombole ili za dodjelu nagrade za najboljih maske, i to je dio hvale vrijedne donacije. Dakle, samo je bitno da ih dođu što je god moguće većem broju, da budu kreativni, dakle nemojte se pojaviti kao Kolinda Grabar-Kitarović ili Donald Trump, budite dakle inovativni i da pomognu Anji Maltarski da je bude što je god moguće jednostavnije, u konačnici i jeftinije. Ja mislim da smo manje više sve rekli, samo tek za kraj poziv, ja bi ipak prepustio mladoj Anji. Anja, ako možeš pozvati ljude neka dođu u što je god moguće većem broju. Pa evo, ja vas pozivam, ako ste kreativni, ako se želite zabaviti, da dođete i da iskoristite ovu priliku, a usput možda i nekom pomognete. A i znamo ovoga puta točno i konkretno kome. Moje dame, hvala vam puno na gostovanju i dakle puno sreće i uspjeha po pitanju ovog humanitarnog maskembala. Hvala vam.
Sve smo rekli, sve smo odemitirali, drage moje dame i poštovane gospodo, lagano je došlo do kraja još jednog našeg pripodnog druženja u sklopu Vekerice VTV televizije. Ostanite dalje naravno uz naš program. Što se same Vekerice tiče, znate i sami, sutra ista plaža, isto more, do onda lijep pozdrav i doviđenja.